Već se 10 godina bavim rijekom Dravom u Hrvatskoj, to je desna pritoka Dunava, predivna rijeka sa sprudovima, strmim obalama, meandrima i poplnim šuma sa močvarama, gdje čovjek još uvijek može osjetiti onu iskonsu divljinu, pogotovo kada se nađe u zoru, kada je sve maglovito, ptice peju na sve strane. To je jednostavna scena koja čovjek više teško može doživjeti bilo gdje drugdje u Europi. Imao sam sreće, pa sam kao biolog proučavao gnježdenje ptica na tim sprudovima. Da, zaboravite šetnju medvednicom. Radio sam popise biljaka zajedno sa kartiranje staništa. Pratio sam kolonizaciju sprudova od strane vrba do pola. To je stvarno jedan fenomenalan sustav gdje se miješa puno, puno, puno toga. Dočekao sam brojne svitanja koje zalaske sunca. Svjedočio sam često prelasku cijelih krda jelena preko rijeke. Pratio sam u zakonu skrovite crne rode kako koračaju i love u rukavcima. Također sam pratio izlazak mladih djetlača duplji, njihova prva hranja. To su sve stvari koje čovjek stvarno jako teško može doživjeti. I to je blago Drave i općenito hrvatske Amazone, kako je zovemo. Međutim, to nije samo romantika, jer sam s vremenom vidio da je to jedna od posljednjih očuvanih nizkih rijeka u Europi koja još uvijek živa. Znači, mi govorimo o živim rijekama za razliku od mrtvih, ubijenih, kanaliziranih. I pogotovo činjenica što sam ostao opčinjen jednom prirodnom dinamikom. Znači, ona jednostavno sama sebi gradi put. Često bih recimo jutro zatekao mrtva stabla, vrbe ili topola kako se klataraju pod naletima struje, a koje su još već je prije ponosno se uzdizala prema nebu. To često izgleda kao apokaliptična slika, znači slika uništavanja, međutim uprosuprno, to je scena stvaranja, gdje ona neprestano rađa nova staništa i time održava visoku biološku raznolikost, po čemu je Drava i poznata. Zbog svega toga aktivan sam ključnu zaštitu okoliša, prije svega od zastarjelih regulacija koje rijeke pretvaraju obične kanale mrtve bez skoro ikakvog života, ali i hidroelektrane koje potpuno brišu cijele ekosustave. To je grozna sudbina koja snaša mnoge naše rijeke i preče sam svjedočio umiranju smrti drugih rijeka da bi dopustio da se tako ništa desi na Dravi. Stoga sam zajedno sa kolegama počeo raditi na cijelom nizu projekata, jedan od njih je recimo proglašenje Drave UNESCO-im rezervatom biosfere. Prošle godine, prošle jeseni, svjedočili smo velikim poplavama Hrvatskoj, kada je velik dio i šire i Balkana jednostavno bio potopljen. Međutim, ovdje je poplavna nizina Drave upila veliku količinu vode i time spasila ljudsku imovinu od većih šteta. Mi je zanimljivo da se klimatske promjene ovdje vrlo lako mogu pratiti, jer prirodni ciklus uplavljenja i općenito hidrologije su potpuno poremećeni. Fotografije i film od uvijek su me zanimale, naravno sa nekog umjetničkog ili dokumentarnog aspekta, međutim shvatio sam da su one izvrstan medij za proširenje tih novih znanstvenih spoznaja na širok krug ljudi. To su često zamršeni procesi koji ljudi teško mogu shvatiti znake znanstvenih radova ili stručnih popisa, međutim slika i ton i zvuk i animacije jasno predučavaju čemu se zapravo radi. Iz toga sam objavio već nekoliko popularnih knjiga te snimio nekoliko filmova. Ono zbog čega sam posebno sretan i ponosan je što kreće projekt revitalizacije rijeke, znači obnavljanje rukavaca, mrtvica, proširenje poplavne nizine i općenito riječnog sustava. Ostane mi još mnogo posla, ali to je posao gdje spaja strast i znanstvena objektivnost, gdje će i dalje nastavljati pomoću fotografije, videa, znanstvenih podataka, predučavati značaj rijeke Drave i općenito rijeka Hrvatske na europskom, ali svjetskom nivou.